Nakon dugo godina, ispred više tisuća gledatelja, Oliver i Džiboni održali su koncert za pamćenje. Na stadionu pod Bijelim brijegom završena je velika turneja i promocija albuma Familija. Uz ugodnu ljetnu večer i svima nam poznate stihove, slavni dvojac digao je mostarsku publiku na noge. Sreća, onako od oka, gdje to piše, neki su od 9 hitova koji se nalaze na novom albumu. Uz njih publika je u glas pjevala i stare hitove koji su stvarani desetljećima. Ovim glazbenim spektaklom Mostar je zasigurno centar ne samo Bosne i Hercegovine, nego i regije, a domaća i strana publika uživala je 4 sata u vrhunskoj glazbi.